Zato što je Draženović vjerojatno unutra moćan. Peru ruke sad. Pustio sam prema gradu, 120 na sat. Slušajte sad ovo, slušajte sad ovo. Ovo je prije bila jedna velika parcela, grad je to podijelio u 3. Oni su samo kupili ovaj objekt, 3 metra tu, 3 metra tamo. Znači to je skandalozno, zašto nisu kupili sve? Ovo su kupiti cijeli park, cijelo igralište, oni su samo kupili zgradu, a drugo su pustili da se proda po smiješnej cijeni. Nevjerojatno, evo, to je pitanje nas građana Donje Dubrave, zašto nije kupljeno sve, hoćemo da ti ljudi odgovaraju. Zbog njih se to dogodilo. Znači, kupili su samo 3 metra tu, 3 metra tamo. Ja sam Ivan Forgać, predstavnik građanske inicijative Trnava Donja Dubrava. Ovdje smo zbog toga što ne želite da vam nestane ovo igralište, ovaj park je već otkupljen i nećete više moći ovdje. Tu je napravljen čitav niz propusta. Znači ovo je sve bilo državno, nacionalizirano, nikada nije u GUP-u označeno kao zelena površina i kao park i kao javna površina. Uvijek je bilo namjena stambene gradnje. Zbog toga je to došlo do toga, zbog toga je to bilo moguće. Da je grad odradio posao i da im je netko rekao iz mjesnog odbora, iz vijeća gradske četvrti da je to potrebno tretirati kao javnu površinu, više se to ništa ne bi dogodilo. Drugi problem je nastalo prilikom vraćanja oduzete imovine, denacionalizacije. Tu je bilo moguće, s obzirom da je ovo de facto park i bio i javna površina, oni su mogli čovjeku naknaditi novče, a ne mu vratiti ovu nekretninu. I kad su već sve to napravili, opet su imali priliku od tog prvog vlasnika otkupiti puno povoljnije nego što je sada slučaj kad je došao investitor koji želi započeti gradnju. Toliko smo se tu pikulali, toliko je bilo onih rupa, takozvanih u našem kvartu Juca, da su ljudi ligamente lomili na njima. Ove grafite, tu sve što vidite što su slikane, osim ovoga, ja i moji prijatelji, znači ja sam osobno to slikavao i baš sam jako vezan za te grafite. Yes,